Uvijek se postavlja pitanje kako će roditelj prepoznati kada je potrebno, nužno, neodložno zatražiti liječničku pomoć. U pravilu to su uvijek stanja u kojima je poremećeno nešto što se zove vitalno funkcioniranje. Znači disanje, rad srca, stanje svijesti. Dakle, kad god postoji nekakva dvojba, je li dijete ostalo na kratko bez svijesti ili nije, je li prestalo disati ili nije, ili teško diše, teško dolazi do zraka, je li dijete poplavilo ili nije, je li dobilo nekakve trzaje ili nije, to su situacije u kojima zasigurno treba bez odgode potražiti liječničku pomoć. U puno češćim situacijama, dakle situacijama kad dijete dobije visoku temperaturu, neodložnu pomoć treba zatražiti ako je visoka temperatura prisutna u djeteta koje je mlađe od 3-4 mjeseca, ako je opće stanje djeteta loše, naročito ako je opće stanje loše i nakon što se uspije sniziti temperatura, ako je temperatura popraćena osipom, povraćanjem, teškim disanjem ili kašljem.